Široki Brijeg i radio uopće ne izlaze iz mode. Potvrda je i ovo priznanje na koje vam najiskrenije zahvaljujem jer ste prepoznali naš rad. Pojavom interneta, televizije i drugih elektroničkih medija mislilo se da će nestati radio. Međutim, radio je preživio sve to i radio među njima i ovaj naš Širokobriješki danas živi i radi. Radi zato što radio izaziva simpatiju, što radio stvara povezanost, što radio pobuđuje maštu. Radio možete slušati u svakom domu, u svakom trenutku, pri obavljanju većine poslova. Pa djeca su jednom, kada su ih intervjuirali u Velikoj Britaniji, kazala što volite više, radio ili televiziju. Možda nećete povjerovati, ali kazali su volimo radio više. Zašto volite radio više? Zato što su na radiju slike ljepše. Zato što pobuđuje maštu, što stvara simpatiju, što stvara povezanost. Radio Široki Brijeg je prošao kroz ovih 25 godina puno toga. Jednom prigodom sam rekao da mi je iznimno velika čast kao Širokobriježaninu što sam na čelu radija Široki Brijeg. Danas ovdje, ako je to bila velika čast, onda je ovo vrhunska čast koju danas doživljavam. Nećete mi zamjeriti na osobnosti kao čovjek koji je 15. godina na čelu ovog medija, onda je ovo vrhunska čast kada vas prepoznaju u vašem gradu i kada prepoznaju vaše suradnike i kada prepoznaju mediji da je dao veliki doprinos gradu Širokom Brijegu. Naš radio jest mali radio, ali je i veliki radio jer se on danas čuje u svakom kutku svijeta. Ali nikad nećemo pobjeći od onoga što se naziva malim vijestima. To nam je prioritetna zadaća i uvijek ćemo izvršavati. U svakom domu čut će se one najznačajnije lokalne, regionalne informacije. A kada je riječ o globalizaciji, onda nećemo pobjeći od modernizacije i ostalih stvari koje idu uz to. Čuli ste u ovoj prezentaciji da radio Široki Brijeg nije i neće odreći se svoga hrvatskog identiteta, da neće podleći šundu, da neće podleći žutilu, da će živjeti s ovim narodom i s ovim pukom, nadam se na obostrano zadovoljstvo kao što je to bilo u ovih proteklih 25 godina. Želim ovom prigodom još zahvaliti svim svojim suradnicima, svima onima koji su i na najmanji način doprinijeli da radio Široki Brijeg bude danas ono što jest i da zasluži ovu nagradu. Želim također zahvaliti i svojoj obitelji koja me podržavala sve ovo vrijeme u ovome poslu ravnatelja i glavnog odgovornog urednika radija Široki Brijeg i u nastojanjima da Široki Brijeg ima mediji onakav kakav zaslužuje. Na kraju čestitam vam, dame i gospodo, Dan grada Širokog Brijega i blagdan Velike Gospe. Svako dobro. U ime obitelji Bošnjak, u svoje osobno ime, u ime svih djelatnika seminarne, želim se zahvaliti na ovom izuzetnom priznanju. Znate, kad dobijete priznanje u svom gradu, od svojih sugrađana, onda sa sigurnošću možete biti uvjereni da ste na dobrom putu, putu realizacije svojih zacrtanih ciljeva. Seminarna uistinu može biti ponosna na proteklih 25 godina, unatrag kojih smo učinili puno toga na unapređenju poljoprivredne proizvodnje, ne samo u Hercegovini, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. Počeli smo skromno, vidjeli ste iz priloga 1992. godine, sa svega nekoliko uposlenih, a danas taj broj prelazi 130, od kojih je barem polovica visoko obrazovanih kadrova. Ja moram biti posebno radostan na činjenicu da nas seminarna upošljava 26 agronoma koji su mahom moji studenti obzirom da radim na agronomskom fakultetu, tako da uglavnom one najbolje kadrove
danas upošljavamo u seminar. Nije lako raditi u ovoj branši koja za razliku od mnogih drugih je itekako podložna utjecaju faktora na koje ne možemo utjecati. Pa i ova godina najbolje govori o svim nedaćama koje zadese naše pripremljene proizvođače i nadati se da ovakvih godina više neće biti ili će ih biti vrlo malo. Ono što posebno želim istaknuti, ali u prilogu ste vidjeli, seminar danas postoji kroz 5 agrocentara, kroz jedan distributivni centar kroz kojih distribuiramo svoje robe. Nadam se da će kraj godine biti jedan veliki događaj za seminarnu, kada ćemo otvoriti naš novi distributivno-pakirni centar u gospodarskoj zoni Knešpolje, koji će uposliti novih 50 djelatnika, što će itekako smanjiti broj nezaposlenih u gradu Širokom Brijegu. Obzirom da je ovo svečana sjednica, ne želim duljiti, želim se još jedanput zahvaliti na ovom priznanju i za kraj svim žiteljima grada Širokog Brijega. Želim čestitati Dan grada i naravno blagdan Velike Gospe. Hvala. Poštovani domaćini i dragi gosti, dame i gospodo. Vraća se student sa ispita i pita ga kolega, zainteresirano, kolega kako je bilo? Kaže on, vrlo pobožno. Kako pobožno? Kaže, profesor postavlja pitanja, a ja se krstim. Ja odgovaram, a profesor se krstim. Da se ne bi križali na moje riječi jer nisam ličan javnom govorenju, ono što imam reći, rađe ću pročitati. Ovo priznanje grada Širokog Brijega primam u ime tvrtke Urbis 86 koja je navršila 30 godina kontinuiranog rada. Za ovaj uspjeh zahvaljujem dragom Bogu koji mi je dao razum i zdravlje da sam mogao sve ovo pokrenuti i razvijati. Svojim pokojnim roditeljima koji su mi dali život i odgoj. Svojoj obitelji, koja me podržava i trpi. Svojim djelatnicima, radnim kolegama, koji svojim znanjem i radom stvaraju pozitivno ozračje za uspješan rad. Našim klijentima, koji nam sve ove godine ukazuju povjerenje. Nadam se da smo svojim radom i ostvarenjima, makar malo, doprinijeli da Široki Brijeg dobije status grada. Hvala na pažnji.